Pripadnici SIPE po nalogu državnog tužiteljstva uhitili Miloša Lučića, ministra za ljudska prava i izbjeglice BiH, osumnjičen među ostalim za zlouporabu položaja, odnosno trošenje sredstava namijenjenih za reprezentaciju. Naša stranka u subotu odlučuje o svojim uvjetima za formiranje vlasti na državnoj razini, a predstavnici Osmorke i HDZ-a sutra počinju razgovore o podjeli resora u federalnoj vladi, ali i vijeću ministara. Sa samita EU-Zapadni Balkan u Tirani pružena potpora kandidacijskom statusu BiH. Srbija pozvana da prilagodi vanjsku i sigurnosnu politiku Uniji, uključujući sankcije Rusiji. Dobro veče, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Uhišen je Miloš Lučić, ministar za ljudska prava i izbjeglice BiH. Lučića se sumnjiči za zlouporabu položaja, odnosno trošenje sredstava namijenjenih za reprezentaciju, ali i da je nezakonito servisirao vozila kod neovlaštenih osoba, vršio zlouporabe pri zapošljavanju, kao i niz drugih nezakonitosti koje su obuhvaćene istragom. Njega su u okviru akcije Dijamanta po nalogu državnog tužiteljstva uhitili pripadnici SIPE. Lista osumnjičenih za zloupotrebu službenog položaja duža je za još jedno ime. Ministar za ljudska prava i izbjeglice BiH Miloš Lučić uhapšen je jutros na području istočnog Sarajeva. Tereti ga se između ostalog da je zloupotrebljavao službenu karticu i plaćao privatne troškove. No već odavno je poznato da Lučić ne štedi novac iz državnog budžeta, te da ga nemilice troši na ime reprezentacije, što potvrđuje i pregled troškova. Osumnjičen je Lučić pod istragom i tužiteljstva BiH i osumnjičen je za kazneno djelo zlouporabe položaja ili ovlasti povezano sa više kaznenih djela kojima je nanesena šteta budžetskim sredstvima Bosne i Hercegovine, a ostvarena nezakonita imovinska korist za osumnjičenog i njemu bliske i povezane osobe. Međutim, lista uhapšenih mogla bi biti i duža, jer je u toku velika operativna akcija SIPE. Po nalogu suda Bosne i Hercegovine, pretresi se vrše na više lokacija, a sve pod nadzorom državnog tužilaštva. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu su danas u sklopu operativne akcije Dijamant 2 na području Sarajeva, istočnog Sarajeva, započeli pretrese poslovnih i stambenih objekata i pokretnih stvari na 5 lokacija. Lice lišeno slobode trenutno se nalazi u prostorijama SIPE gdje se nad njim vrši kriminalistička obrada i ispitivanje u svojstvu osumnjičenog. Osumnjičeni Miloš Lučić bio je i ranije široke ruke, naročito kada je novac trošio iz državne kase. Stranačke skupove plaćao je državnim novcem, a pregled troškova otkriva da je nerijetko izdvajao i nekoliko hiljada maraka za troškove puta. Inače, u maju 2020. Miloš Lučić imenovan je za ministra za ljudska prava i izbjeglice BiH. Međutim, samo 2 godine bile su dovoljne Lučiću da od pozicije ministra dospije u ruke SIPE zbog zloupotrebe službenog položaja. Podsjećamo da je u aprilu ove godine u SIPinoj akciji Dijamant uhapšen pratilac ministra Miloš Nikolić. Lučićev tjelohranitelj uhapšen je zbog prodaje droge i tada mu je oduzeto 15 kg spida. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo je prvu optužnicu u slučaju Sky, i to protiv 8 osoba. Kako je priopćeno iz tužiteljstva, u okviru predmeta obuhvaćeni su dokazi iz Sky i Anom aplikacija, a optužene se tereti za organizirani kriminal više kaznenih djela počinjenih u razdoblju od 2020. do 2022. godine, uključujući ubojstvo načelnika Krim policije Prijedor Radenka Bašića. Optuženi su Dalibor Railić, Aleksandar Miljatović, Igor Repajić, Haris Gredelj, Mirjana Vujović, Željko Simić, Aleksandar Ivković i Goran Gvozden. Optužnica je proslijeđena sudu BiH na potvrđivanje. U optužnici se navodi da su optuženi nakon prethodnog međusobnog dogovora korištenjem kriptovanih aplikacija krijumčarili opojnu drogu kokain i marihuana u više navrata koji su krijumčarili, transportirali, skrivali i dalje plasirali na ilegalnom narkotržištu u Bosni i Hercegovini kao inozemstvu. Navode optužnice tužiteljstvo će dokazivati pozivanjem 76 svjedoka, 4 stručna vještaka iz različitih oblasti, kao i prilaganje više stotina dokaza, među kojima i dokazi iz Sky i Anom aplikacija, dobijeni u međunarodnoj pravnoj pomoći i međunarodnom razmjenom dokaza od partnerskih institucija zemalja Europske unije i svijeta. Čelnici zemalja članica Europske unije podržavaju ideju postupne integracije Zapadnog Balkana već u fazi pristupanja i najavljuju financijsku pomoć od 1 milijardu eura za ublažavanje posljedica energetske krize, navodi se u deklaraciji usvojenoj na samitu EU Zapadni Balkan u Tirani. Našu zemlju kojoj je pružena snažna podrška na samitu predstavlja predsjedateljica predsjedništva BiH Željka Cvijanović, koja je održala niz bilateralnih sastanaka s dužnosnicima Unije, čelnicima zemalja članica Unije i Zapadnog Balkana.
U Tirani summit Evropska unija Zapadni Balkan, prvi takav skup u jednoj od zemalja regije, potvrđena je opredjeljenost strateškog partnerstva Evropske unije sa Zapadnim Balkanom, regijom sa navedeno je jasnom evropskom perspektivom. Želim ponoviti da smatram da će budućnost naše djece biti sigurnija i bolja uz članstvo država Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji i mislim da ovaj proces integracije ključan. Obje strane će morati učiniti mnogo toga da bi taj proces bio proveden, jačanje vladavine prava, borba protiv korupcije, jačanje pravosuđa itd. Ovo je prvi put da Evropska unija učestvuje na samitu van granica Unije na Zapadnom Balkanu u Albaniji. Smatram to odličnim znakom svjesnosti da je u današnje vrijeme Zapadni Balkan potreban Evropskoj uniji, jednako koliko je Unija potrebna Zapadnom Balkanu. Da je podrška integraciji Zapadnog Balkana u Evropsku uniju veoma jaka potvrdila je i predsjednica Evropske komisije. Mi kao komisija preporučujemo dodjeljivanje kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini uz shvatanje da će određeni koraci biti napravljeni i sada čekamo na odluku vijeća. O dodjeljivanju kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu su se danas mnogi pozitivno očitovali. Mnogi su i bez pitanja o tome izrazili svoj stav. I to je tako ispravno jer zaista želimo ostvariti napredak u tom procesu, u tom smjeru. Stav Hrvatske je jasan, podržavamo davanje statusa kandidata Bosni i Hercegovini što prije po mogućnosti već sad u decembru, ponovio je hrvatski premijer. Očekujemo formiranje institucija, očekujemo nastavak ustavne izborne reforme, očekujemo provedbu reformi po onih 14, odnosno 8 točaka koje je u izvješću Europske komisije navedeno. I očekujemo ravnopravnost svih konstitutivnih naroda, osobito Hrvata, kao i svih drugih koji žive u Bosni i Hercegovini. U usvojenoj deklaraciji navedeno je da eskalacija rata u Ukrajini ugrožava evropski i globalni mir i sigurnost te ističe značaj strateškog partnerstva između Evropske unije i regije. Na zemlje Zapadnog Balkana ponovo je apelirano da ostvare brzi trajan napredak ka punom prilagođavanju zajedničkoj vanjskoj i sigurnosnoj politici Evropske unije i djelovanje prema njoj uključujući restriktivne mjere uvedene Rusiji. Predsjednik Srbije odbacio je tvrdnje da je njegova zemlja previše bliska Rusiji. Srbija je nezavisna država. Ako je nekome lakše da nas kritizira i kaže kako smo bliski Rusiji, to je samo obilježje koje se koristi za kritiziranje nekoga kada nemate ništa drugo dodati. Mi idemo našim evropskim putem i to će tako ostati. Bilo je riječi i o oblastima koje opterećuju samu Evropsku uniju kao što je energetska sigurnost. Zalagali smo se za evropsku solidarnost prema Zapadnom Balkanu na polju energetike. Stoga će biti izdvojen fond od 1 milijardu eura za provođenje konkretnih mjera i pružanje direktne pomoći domaćinstvima i preduzećima. Na, kako je ocjenjeno važnom i simboličnom skupu, Evropska unija i regionalni telekom operateri potpisali su deklaraciju o roamingu. Prema potpisanom dokumentu od oktobra iduće godine cijene roaminga će biti smanjene uz mogućnost potpune suspenzije do 2027. Ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković sastala se s ministrom vanjskih poslova Islamske republike Iran Huseinom Amirom Abdullahianom. Ubrzo su uslijedila brojna negodovanja zbog ovog sastanka jer cijeli svijet osuđuje trenutno nasilje i kršenje ljudskih prava u Iranu. Usprkos tomu, kako je rečeno, fokus sastanka bio je na zajedničkim interesima dviju država te regionalnim i širim odnosima. Inače, ovo je ujedno i 14. službeni posjet iranskih dužnosnika Bosni i Hercegovini u ovoj godini. Riječ je o prijateljskoj državi sa kojom narodi i građani Bosne i Hercegovine gaje posebne odnose. 25. januara navršit će se 30 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa Bosne i Hercegovine i Irana. U trenutku kada cijeli svijet osuđuje stravično kršenje ljudskih prava u Iranu, nasilje i mučenje u kojima je od izbijanja protesta 16. septembra poginulo najmanje 300 ljudi, ministrica vanjskih poslova BiH Bisera Turković, ministra vanjskih poslova Islamske republike Iran, velikodušno je dočekala rekavši da se radi o prijatelju i dragom gostu. U svom obraćanju Turković, prekrivši se maramom, dodala je kako smatra da ljudska prava uključuju i pravo biranja odjeće te jednako tretiranje sviju. Zamislite da sam vam se ja danas obratila ovako pokrivena. Kakva bi bila vaša percepcija? Kakav bi bio vaš stereotip?
Nejasno je šta je ovim postupkom bio cilj ministrice Turković, kao ni odluke o susretu s iranskim ministrom, ali je ovaj susret napravio svojevrsni diplomatski skandal u BiH. Naime, od ovog sastanka najprije su se ogradili svi hrvatski zvaničnici u ministarstvu, a potom je naglo otkazan susret iranskog ministra sa članovima kolegija oba doma državnog parlamenta. S ministrom vanjskih poslova Irana sastao se samo do predsjedavajući Doma naroda BiH Bakir Izetbegović. Inače, u svojoj posjeti BiH iranski ministar govorio je kratko upravo o masovnim protestima pokrenutim nakon smrti djevojke Mahse Amini u pritvoru moralne policije, rekavši da je prvenstveno riječ o utjecaju SAD-a i želji da zavladaju Iranom. Gospođi Turković sam prezentirao objašnjenje o postupcima SAD-a i nekih drugih zapadnih zemalja protiv Islamske Republike Iran u nekim oblastima poput oblasti ljudskih prava. Nijedna osoba u Iranu nije stradala tako što su na nju pucali pripadnici policije i snaga sigurnosti. Ono što se govori putem medija ne odgovara stvarnosti. Podsjećamo, na Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda BiH je bila jedina evropska zemlja koja nije podržala rezoluciju kojom se osuđuje kršenje ljudskih prava u Islamskoj Republici Iran. Ovaj potez Svena Alkalaja, koji u UN-u predstavlja BiH, odmah su osudile brojne evropske ambasade u Bosni i Hercegovini. Velika je ovo kritika upućena našoj zemlji, posebno zbog činjenice da je slijeđenje politika Evropske unije jedan od preduslova za našu zemlju ukoliko želimo biti dio ove zajednice. Pripadnici specijalnih jedinica kosovske policije zajedno s ophodnjom Euleksa ponovno su večeras ušli u prostorije općinskog izbornog povjerenstva u Sjevernoj Mitrovici. Nema službenih informacija o razlogu njihova boravka tamo, a kako prenose pojedini albanski mediji, sumnja se da su tu zbog neeksplodirane eksplozivne naprave. Ranije danas policija Kosova priopćila je kako je zabilježeno više incidenata u Zubinom potoku i Sjevernoj Mitrovici. Policija je u ovim općinama bila u pratnji na zahtjev Središnjeg izbornog povjerenstva Kosova radi pružanja pomoći u pripremama za održavanje lokalnih izbora u općinama na sjeveru zakazanih za 18. prosinca. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je kako su prištinske vlasti ponovno prekršile briselski sporazum, napominjući kako će Miroslav Lajčak, specijalni izaslanik Europske unije za dijalog Beograda i Prištine, imati važnu ulogu u smirivanju tenzija. Nastavljaju se pregovori o formiranju vlasti u našoj zemlji. Zasjedalo je predsjedništvo naše stranke. Odlučeno je da će glavni odbor na sjednici u subotu formulirati uvjete naše stranke za sudjelovanje u pregovorima o formiranju vlasti na državnoj razini. A u međuvremenu stranke Osmorke i HDZ BiH sutra će se sastati na pola puta u Konjicu. Trebali bi razgovarati o formiranju izvršne vlasti, odnosno federalne vlade i vijeća ministara. Inače, kada je riječ o vijeću ministara, HDZ se već izjasnio kako će za poziciju predsjedatelja vijeća ministara kandidirati Borjanu Krišto. Iako to nije potvrđeno, pojedini mediji pišu kako bi novi ministar vanjskih poslova mogao biti Elmedin Konaković, a financija Zoran Tegeltija. Nadam se da će predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine sa svojim suradnicima i kako to predviđaju poslovnici to završiti vrlo skoro, kako bi te procedure išle, kako bi imali vijeće ministara, kako smo mi rekli, do Božića ili do kraja godine. Već smo preuzeli na sebe obaveze i proračun da završimo ovoj godini. Šta ćemo još uspjeti u tom vremenu raditi, vidjet ćemo. Razgovarat ćemo primarno o federalnoj razini, a onda lagano preći na razinu vijeća ministara. Sutra će Središnje izborno povjerenstvo obaviti ždrebanje za izaslanike u Dom naroda federalnog parlamenta iz Hercegovačko-neretvanskog i Srednjobosanskog kantona. Inače, na temelju rezultata glasovanja u kantonalnim skupštinama utvrđeno je kako dvije kandidacijske liste u HNK iz reda Hrvatskog naroda i tri iz Srpskog imaju identičan broj glasova. Također i u Srednjobosanskom kantonu tri liste iz reda Hrvatskog naroda imaju jednak broj glasova. Inače, SIP je razmatrao i usvojio izvješće o provedenim posrednim izborima iz kantona Sarajevo i kantona 10, a ždrijebanje će biti izvršeno naknadno. Nakon serije Kotlina Oskarovca Danisa Tanovića u programu federalne televizije moći ćete pratiti novu BH seriju pod nazivom Na rubu pameti, poznatog BH redatelja Elmira Jukića i scenarista Adnana Kapetanovića. Uloge u ovoj seriji ostvarili su domaći glumci, a serija je rezultat višemjesečnog rada, ali i nove suradnje BH Telekoma i federalne televizije.
Još jedna serija realizirana putem platforme BiH Content Lab na rubu pameti uskoro dolazi na male ekrane. Produkcija serija finansirana je od BiH Telekoma, a iz ove kompanije naglašavaju važnost ulaganja u domaću filmsku industriju. Prepoznali su ambiciju i entuzijazam kod filmskih radnika, koji kreiranjem kvalitetnog sadržaja pomažu u osnaživanju BiH kinematografije. Mi u BiH Telekom smo prije 2 godine, da kažem, najavili prilično ambiciozno i hrabro da ćemo izgraditi najveću domaću platformu za produkciju audiovizualnih sadržaja. I rekao bih u vrlo kratkom, relativno kratkom roku, imamo 7 igranih serija, a večeras se nalazimo na promociji i prezentaciji prve humorističke serije u okviru BiH Content Lab platforme. Jako je bitno, dakle, i za zajednicu i šire, dakle, govorimo o kinematografskoj industriji Bosne i Hercegovine, koja je bila u jednom trenutku, dakle, u jednoj nezavidnoj poziciji, ali ono što mi možemo da osjetimo, dakle, sada na tržištu, dakle, da je ta situacija kudikamo, dakle, različita, odnosno drugačija u odnosu na nekakav prethodni period. Seriju Na rubu pameti gledaoci federalne televizije moći će pratiti svakog vikenda od 17. decembra, odmah nakon Dnevnika 2. Nisi vidio Italije. Vrlo sam sretan zbog toga, zbog te jedne u poslovnom smislu vrlo prirodne koalicije federalne javnog servisa, federalne televizije i javne institucije javnog preduzeća BiH Telekoma. U tome što se može raskošno pokazati da se ovdje može načiniti nešto što je strateški, kulturološki vrlo bitno za razvoj autora. Glavni lik serije je Maho Dilber, 60-godišnjak koji nakon dugogodišnjeg sudskog procesa dobija ogroman novac. U trenutku kada misli da će napokon živjeti život onako kako je želio, shvati da dio novca mora podijeliti sa 2 kćerke, koje se pojavljuju iznenada i svaka želi svoj dio kolača. Kroz prvu sezonu prolazi jedan narativni luk od totalnog haosa u kući do harmonije i nazad. Mislim da je napravljeno vrlo duhovito, da je nekako kraj na kraju daleko od klasičnog sitkoma, jer je više ko neki dramedi gdje zapravo koketiramo s nekim lijepim emotivnim porodičnim odnosima. Zaista smo nekako napravili seriju za koju vjerujem da ima potencijal da u svakom smislu zarobi gledaoce ispred ekrana. Glavnu ulogu tumači Admir Glamočak, a tu su i Aleksandar Seksan, Dragan Marinković, Đana Pinjo, Alisa Čajić, Tanja Šojić, Ivana Vojinović i najmlađi član glumačke ekipe Isa Seksan. Publika će u narednom periodu moći uživati u raznolikoj ponudi domaćih serijskih sadržaja koje se realizuju i snimaju putem BiH Content Lab platforme, kao što su serija Kotlina Dani Satanovića, Znam kako dišeš Jasmile Žbanić, Tender Srđana Vuletića i mnoge druge. Poznati su svi sudionici četvrtfinala svjetskog nogometnog prvenstva. Selekcija Portugala pobijedila je Švicarsku sa 6-1 i tako postala posljednja reprezentacija koja je izborila mjesto među 8 najboljih. U četvrtfinalu će snage odmjeriti s Marokom, koji je nakon boljeg izvođenja 11-teraca pobijedio Španjolsku. Nakon 0-0 u regularnom dijelu, Maroko je s 3-0 slavio u penal seriji i tako priredio još jednu senzaciju na mundijalu. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno sa slabom kišom. U planinskim dijelovima moguće i slab snijeg. Jutarnja temperatura od 1 do 10, dnevna od 4 do 10 na jugu zemlje do 14 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i laku noć.